Zavod Burja, odnosno Bura je neprofitni zavod čije poslanstvo je osnaživanje ranjivih grupa slovenskog društva i to kroz obrazovanje, kulturne i umjetničke projekte koji jačaju tolerantno i kreativno društvo. Posebnu pažnju posvećuju pripadnicima manjinskih grupa s područja bivše Jugoslavije. U sklopu projekta Balkan Express, koji financira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, želimo vam kroz seriju podcasta predstaviti osobe, institucije i projekte koji jačaju interkulturalni dijalog na prostoru nekadašnje zajedničke države. Evo, ja sam našla da vi u stvari pišete autentično bosansko žensko iskustvo, pa mene zanima što je to i kako bi definirali? Autentično žensko iskustvo i to bosansko. Pa ja pišem o ženama, o ženskom iskustvu, o ženskim sudbinama, zato što najbolje poznajem ženske svjetove. Pišem o prostoru u kojem sam odrasla, to je Srednja Bosna, jedno malo selo u Srednjoj Bosni, i cijeli taj jezik, cijeli taj svijet koji ja stvaram vezan je za taj pejzaž koji me okruživao dok sam bila dijete, i mislim da svaki pisac, da njega mnogo utječe prostoru u kojem je odrastao, djetinjstvo posebno. I kasnije kad počne pisati, kad stvara neke svjetove, sve ono što ga je obilježilo u prvim godinama života nekako izlazi na površinu. Jezik koji je tu u njemu već desetljećima, tada izlazi sam nekako. Mislim da se jezik ne može odabrati kad pišete, ne možete odlučiti pisati kao, neki određeni pisac, nego je to vaš jezik. On mora biti autentičan, mora biti originalan na neki način, mora biti vaš i pišete onome što najbolje poznajete. Zato sam se ja fokusirala na žene, na njihove svjetove. Zanimaju me tajni svjetovi, ženski, ono što je intimno, što se skriva. Zanimaju me sudbine žena koje su živjele početkom 20. stoljeća, sredinom 20. stoljeća i do rata u Bosni i Hercegovini, jer su to bile zatvorene zajednice pod jakim patrijarhatom, gdje su žene gubile na neki način identitet, bile su vezane za čovjeka za kojeg su udane, čak nismo znali ni kako se te žene recimo zovu dok ne umru, one su uvijek dobijale i ime i prezime muškarca. I tek kad smo mi bili djeca, znali bismo kako se neka žena zvala tek kad umre. I zamislite, gubite ne samo prezime, nego čak i ime, onda potpuno postajete nečija. I to mi je ovako bilo prezanimljivo za književnost. Pisati o takvim sudbinama, o ženama koji su pogriješile, pod navodnim znacima pogriješile, koji su se usudile napraviti nešto za sebe. Počiniti preljub, počiniti neki zločin, nešto što je izvan svih onih pravila koji su im nametnute. Jer uvijek pišete o stvarima koje su, ajmo reći to tako, ne idu onim putem kojim je predviđeno nešto, nego idu nekim neutabanim putevima. I tu je onda gdje se događa drama, gdje se događa priča. Ali, dobro, ali kad kažete da je... Kad kažete da vas zanimaju žene od, recimo, početka 20. Ti pazite neko senca bilo što do rata. Na zidu, kolabotnika. Zašto do rata? Odnosno, je li rat onda nešto promijenio ili sad u Bosni drugačije? To sam rekla zato što nisam pisala o suvremenom svijetu do zadnje knjige. Ovaj roman Sezona berbe se dotiče suvremenog svijeta, ali je on tu samo da bi ispripovjedao priču o nečem što je prošlo. Mislim da je dobro pisati o stvarima koje možete promatrati iz distance, pisati o događajima koji su prošli i o ljudima, o mjestima koje ste napustili. Jer sve možete bolje vidjeti kad se odmaknete. Kao kad gledate, na primjer, neki mozaik, kako ste preblizu ne vidite ništa. Te kad se odmaknete vidite onako cijelu sliku. Rat jeste promijenio mnogo toga. U ovim knjigama rat jeste prisutan. U smislu da je on tu negdje, događa se, ali sve priče koje ja pišem
vezane su za one događaje koji su izvan kulisa rata. To su priče ženske priče, dječje priče, jer naša književnost, kad kažem naša, mislim na prostor bivše Jugoslavije gdje je bilo rata, bile su prave muške. Njih su pisali pisci, odnosno ljudi koji su aktivno sudjelovali u ratu, koji su bili prisutni i mi trebamo imati takve priče. Ali sam ja kao čitateljica, dok još nisam počela pisati, shvatila da nam nedostaju priče koje smo mi kao djeca i žene proživjeli. Kakve su to sudbine i to su priče koje nisu zapisane u povijesnim knjigama. To je zapravo ona prava povijest koju treba učiti iz književnosti, jer recimo imate povijesne knjige koje su potpuno netočne, odnosno ovisno je tko ih piše, ali kad pročitate sudbinu jedne osobe koja je tamo negdje na margini društva, vi shvatate kako veliki povijesni događaj zapravo utječu na život malog čovjeka. I to je ona prava povijest koju mi kao građani ovog svijeta trebamo znati. Selo vašeg djetinjstva, kako ono danas izgleda? Pa kao većina sela oko tih gradića malih u srednjoj Bosni, ono se još drži, živo je, još je tu mnogo ljudi koji tu žive, ali mnogo je sela koja su potpuno prazna. Meni su takvi prostori jako zanimljivi i koristim ih i za fotografiju i za književnost, zato što na tim prostorima imate recimo kuće koje su napuštene nekoliko desetljeća i u tim kućama imate namještaj, stvari koje je koristio posljednji stanovnik te kuće, i dok sam fotografirala takva mjesta shvatila sam da je to sjajno mjesto za ispripovijedati priču, jer pred vama je cijeli jedan svijet. Možete izmisliti lik koji živi u takvom jednom prostoru. Onda točno znate što ti likovi koji tu žive, ti ljudi, te žene, junakinje ovih tekstova, što recimo vide kad se tek probude, što vide kroz prozor dok peru suđe, koje biljke rastu ispred tih kuća, gdje sunce izlazi. To su detalji koji tekstu daju autentičnost. I kad sami proživite tako nešto, lakše vam je napisati. Što više iskustava imate, bolje ćete pisati. Naravno da možete pisati onome što niste iskusili, ali slušat ćete druge ljude, slušat ćete njihove iskustva, njihove priče i iz toga nešto naučiti. Recite mi još da se malo dotaknuli knjige u Kasno ljeto. Je li vas ta priča Ivanina proganjala nekako da je napišete? Prvi put sam priču u onom kratkom obliku napisala s 13 godina, 2 godine nakon njezine smrti, nakon Ivanine smrti, jer u to vrijeme još je trajao rat i moja ta dječja nekakva perspektiva i strah bio je što će se dogoditi ako mi sad svi umremo, hoće li iko znati šta nam se dogodilo. I tad sam zapisala neku priču kao možda će netko nekada pročitati pa saznati što se dogodilo, ta nekakva naivna dječja pomisao. Kasnije kad sam počela pisati kratke priče, palo mi je na pamet da bih mogla napisati tako nešto, ali sam razmišljala o tome da ja zapravo moram dobiti dopuštenje da pišem takvu priču, jer njezini roditelji su živi, brat, sestra i tako dalje. I kad sam dobila to dopuštenje, onda sam onako rekla, ajde, pokušat ću da vidim jesam ja sposobna napisati takvu priču, zato što za književnost, za književni tekst, pisac mora biti distanciran od te priče, mora pisati, ja moram reći, to hladne glave. Kad imate sve te elemente, recimo rat, smrt djeteta, sve su to elementi koji vas mogu odvesti u katastrofu ako ne pišete dobro, zato što možete propasti u nekakav sentiment koji je jako loš za književnost. Pustila sam da isprobam, da vidim kako će to izgledati, i dok sam pisala roman, pravila sam pauze u tom pisanju. Ostavljala sam tekst da leži pa ga čitala ponovo,
dok nisam došla do one razine s kojom sam bila zadovoljna. Ja sam morala potpuno da se izdvojim iz tog teksta i ljude o kojim pišem promatrati na drugačiji način, ne kao neko ko je dio te obitelji, nego netko potpuno stran. I to je bio najveći izazov. A samo priča, moj poriv je da napišem dobru priču. Ja nemam taj poriv da ja napravim nešto važno za nekoga i to je pogrešno. Ako pišete iz takvih razloga, onda to nije dobro. Ako imate poriv da sačuvate priču, bilo koju priču, onda je to dobro. Recite mi, jeste li i vi nekako svojim pisanjem izašli iz okvira vašeg odgoja, odnosno onoga što je bila vaša predispozicija, što ćete raditi? Pa to je moguće, to ste zapravo dobro rekli, zato što mi smo u takvim malim mjestima odgajani da budemo prosječni, da ne izlazimo previše, da ne odskačemo od drugih ljudi, jer to nikad nije dobro, uvijek je bolje biti tu negdje u toj masi, se negdje utopiti, da zapravo biti pisac za mene kad sam bila dijete bila neka baš jako velika stvar, zato što sam ja bila strastvena čitateljica od kako sam naučila čitati i onda bi moja prva ljubav je bio Sergej Jesenjin, tamo kad čitate recimo njegove pjesme i taj ruski pejzaž, meni je to zvučalo slično onome čime sam ja okružena zapravo, taj bosanski pejzaž je sličan s puno magle, puno snijega i tako dalje. I onda sam ja bila tako zaljubljena u nekog pjesnika koji je nekako pisao nešto što me vodilo u neke čarobne svijetove. I nikad mi nije mi palo na pamet da bih ja mogla nekad nešto napisati. I dogodilo se to prilično kasno, nekad sredinom mojih 30 godina. Pisci počinju mnogo prije, ali mislim da je za mene dobro što sam počela pisati kasnije, zato što teme o kojima govore moje knjige, smrt, ljubav, preljub, majčinstvo i tako dalje, opet traže neku zrelost, neko iskustvo koje ne možete imati u ranim 20-im. Tada su vam teme posve drugačije, što ne znači da ne možete biti dobar pisac sa 20 godina, ali meni tada nije bilo vrijeme da pišem. Recite mi još, sad sam htjela pitati, sad mi je pobjeglo. Te žene, znam da ste radili intervju u stvari sa njima, kako su poslije reagirale na te, kad su našle te svoje priče, ukoričenje? Žene s kojim sam ja razgovarala zapravo su žene koje ne čitaju i koje su nepismene. One su znale da nisam ja njih išla na prevaru nešto pitati. Najviše sam razgovarala sa svojom bakom koja mi je ispripovjedala najbolje priče iz svetkovine. Ali ono s čim sam se ja suočila kad sam preslušavala desetke sati tih, ajmo ih nazvati, iskaza, je to da sam morala odabrati što od tih priča može postati dobra književnost. Jer ono što vam nekad zvuči sjajno, zvuči kao dobra priča, na papiru ne funkcionira. I morate napraviti neku mjeru. Život je nekad previše za književnost. Ne može jednostavno to papir da podnese. I tu sam naučila kako odabrati tekst, kako napisati dobru kratku priču, kako prilagoditi taj jezik temi o kojoj pišete. Ne možete na isti način pisati o smrti ili ne znam nečemu banalnom, o odlasku u trgovinu ili nešto tako. Ono što je meni bilo najizazovnije jeste to kako naći jezik da pripovijedati neka ekstremna iskustva i ekstremne osjećaje. Jer samo jednom u životu vjerojatno osjetite takav ekstremni strah. Bilo bi najbolje da ga nikad niste iskusili, ali to su nekakva iskustva koja mogu pomoći kad pišete. I te žene koje su živjele sredinom 20. stoljeća, u smislu da su tad bile mlade, ta iskustva mi nemamo, ali ih one mogu ispripovijedati. Od njih sam saznala mnogo i o vlastitoj obitelji, o povijesti vlastite obitelji i bila sam zatečena zapravo činjenicom da tako malo znam o svojim bakama, prabakama, pradjedovima. To su neki životi koji teško stanu u jedan roman.
Da, mislim, teško ih je zamisliti uopće, Da. gledamo ih očima djeteta i teško je zamisliti da su to ljudi, ne znam, od krvi i mesa koji su radili svašta. Točno, da. Svojedobno. A recite mi, možda mislite da ovaj period poslije rata s jednom distancom od ne znam koliko godina će vam biti inspirativan? Rukopis na kojem sada radim, to je zbirka kratkih priča koji nosi naslov Vučja kuća, ona zapravo govori o odrastanju u postratnoj Bosni. Opet je rat prisutan, ali opet negdje tamo daleko. Junakinje su ili djeca ili jako mlade žene koje ulaze u svijet, odrastaju, poznaju se otkrivaju svoju seksualnost, imaju prve ljubavi, ali se sve to odvija u jednom prostoru koji je potpuno ranjen, koji je osakaćen i uništen i sve to utječe i na njihove živote. Sad kad gledam to iz ove perspektive, ne mogu, recimo svoje djeci ne mogu to ni opisati, oni ne razumiju takve stvari, ali smo mi živjeli u takvim uvjetima i prilagođavali se tome. I opet kažem da je to dobro za dobar setting, za književnost, ispisati nešto što nije uobičajeno i svakodnevno. Ja stvarno volim čitati knjige koje govore o ničemu, o životu, svakodnevici u kojoj se ništa ne događa, ali ja ne znam pisati takve knjige. U mojim pričama se uvijek nešto događa, prilično su dramatične. Junakinje su izložene nekakvim ekstremnim situacijama, iskustvima i to je ono što mene kao spisateljicu zanima. I ja pratim ono što mi iznutra se javlja kao potreba i poriv. A ta nova zbirka priče su na selu ili su u gradu? Priče jesu najviše na selu, zato što opet se vraćamo u ono mjesto gdje svog odrastanja, ali nisam ja vezana samo za selo. Recimo, sezona berbe se odvija i u nekim velegradima, na moru, opet to nekakav iskorak iz ove knjige i one prethodne. Ova je potpuno drugačija jer ide u tom smjeru ljubavi, erotike i tako dalje. Nije dobro zadržati se uvijek na istom mjestu, pripovijedati istim jezikom, o istim temama, onda pišete uvijek istu knjigu. Dođe vrijeme da se napravi iskorak i krene nekim drugim putem, ali je dobro da zadržite ono što je prepoznatljivo u vašem stilu i vašoj poetici, ono što čitatelji vole kod vas. Dobro je da znaju, ako pročitaju neki ulomak, da kažu to je napisao taj pisac, da prepoznaju nešto što je njima dobro. Dobro. Samo bi još probala nekako rezimirati. Znači, kako bi rekli, te vaše junakinje o kojima ste pisali u prošlosti, bile su obilježene tim patrijarhatom koji je bio sad specifičan i za taj kraj, ali vjerojatno i za puno drugih krajeva. Ali danas ne možemo govoriti o tome, ali danas je u stvari specifična ta postratna situacija koja vaše junakinje onda obilježava. Pa prošlo je mnogo godina od rata, ne može se uspoređivati sada 2024. godina sa 1994. Mnogo toga se promijenilo, uvjeti su se promijenili, što je dobro, ali opet nekako kaskamo za modernim svijetom, barem 20 godina. To nekako vas taj rat vrati 100 godina unatrag. I sve ono za što su se žene u bivšoj Jugoslaviji borile, vi to morate sad ponovo da se izborite, zato jer kad prođe rat, odnosno kad dođe rat, uvijek se nameću one nekakve vrijednosti koje su vezane za religiju, natalitet, žena koja bi trebala biti kući, rađati djecu, kuhati, i onda iznova se žene bore da se vrate na ono mjesto na kojem su bile prije, 30 godina. Eto, to je ono nešto što rat donese, osim smrti i razrušenih gradova. A položaj spisateljice u Bosni kontra pisca?
Moj položaj je specifičan zato što imam državljanstvo i Bosne i Hercegovine i Hrvatske i moje knjige izlaze najprije u Hrvatskoj. Prvi izdavač je Fraktura i to je jedna sjajna izdavačka kuća koja se jako dobro brine o mojim knjigama i njih sam izabrala jer su najbolji. Evo, imala sam tu sreću i čast da oni budu prvi izdavač. Ono što postoji u Hrvatskoj, vjerojatno je tako i u Sloveniji, jesu ti poticaji za stvaranje književnog stvaralaštva što u Bosni i Hercegovini nema. I onda pisci koji imaju, spisateljice koje imaju samo državljanstvo Bosne i Hercegovine imaju slabije uvjete nego recimo u Hrvatskoj i sada ne govorim dalje u Europi. I jednostavno se osjećam privilegiranom da mogu koristiti te pogodnosti. Ono što nije dobro je da se moje knjige ne objavljuju u Bosni i Hercegovini zato što nemamo baš razvijeno nekako izdavaštvo i onda ako imate izdavača ako se baš i ne sviđate, onda nemate uopće knjigu. Samo je ova knjiga objavljena u Bosni i Hercegovini, treća i prva nisu. Ali knjiga ide u prijevode, izaći će uskoro još na 5 jezika i nekako sam se okrenula tim prijevodima. Ako ne može biti u mom gradu, može negdje drugo u Europi. A mislite da im tematika nije legla? Pa mislim da to nema veze, nego ne znam razlog. Stvarno ne znam.